A mi trebamo biti upravo tako otvoreni očiju, bar na jedno oko da gledamo ovih dana i ovih mjeseci dok se ne završi ova furtutma u koju su uključeni svi dušmani svijeta, rekli bismo, jer obično je tako, kao što ste vidjeli u vrijeme one agresije vezali su nam ruke, a udarila je najveća armada gotovo u Evropi na nas sa JNA i najvećim, oružanim snagama. Nama nisu dali ni obične puške da dobijemo. Zbog toga je na nama zadatak da moramo pokazati svoje pravo stanje, svoj pravi karakter. Jer musliman ne smije nikoga da se boji. Musliman može samo biti gazija ili šehid. I to kad znaju naši dušmani. Ima da drhte, ljudi moji. Nego mi se udvaramo stalno njima. Udvaramo se. Ili ćemo biti gazije ili šehidi. Da vidiš ti kako oni bježe. Jer kod njih pijani nastupaju. Kod njih nesvjesni nastupaju. Kod njih nastupaju pod tim sihirom koji im se stalno gusla na gusle. I onda se ljudi zapale malo. A da li mi pokažemo svoju snagu koja je bila pokazana, vidjeli ste, kada su svi u Evropi, svi vojni analitičari predvidjeli za 15 dana pad naše lijepe Bosne i Hercegovine, vidjeli ste koliko smo izdržali. I da nas nisu zaustavili kada je Banja Luka iseljavala i Doboj, mi bi bili mirni. Jer u Srebrenici ne bi nikada bio onaj broj poginuli, ne bi bilo poklani da nisu predali oružje. Nego zahvaljujući tome što smo se uzdali i oslanjali na Europu, na NATO, moj brato, a ne na Allaha, dobili smo ono što smo dobili. Naravno. I ne smijemo to više grešku praviti. Nema veze međunarodna zajednica što govori mi ćemo vas braniti, vidjet ćete kad bude i kad dođe do toga. On će samo braniti entitet da ne uđemo u njega. Ako se ovi odvoje. Zapamtite što sam rekao. Neće nas međunarodna zajednica braniti. Mi moramo sami to sluhniti i kad samo oni čuju da smo mi spremni biti ili gazije ili šehidi, da vidite kako će drugačije gledati i međunarodna zajednica, a posebno ovi dušmani koji igraju. Nama ne treba veliko oružje, nama treba srce junaka. Nama treba Bošnjak koji je svjestan, koji je pametan. Bošnjak koji neće prodati svoju domovinu. Bošnjak koji neće biti špijun. Bošnjak koji neće ostaviti svoju domovinu na cjedilu. I Bošnjak koji će bez obzira gdje bio, ako treba doći ovdje. Prema tome ti nemaš šta izgubiti. A dušmani, četnici, ustaše, oni gube. Jer na ovom svijetu mogu da stradaju. Jer nećemo dati svoju domovinu. A s druge strane, kad dođu tamo, sve u džehennem. Pa ljudi moji, nemaju oni apetita da se bore. Osloni se na Allaha i ne boj se više nikoga. Mi smo dužni da se oslonimo. Mi moramo zato razvijati našu svijest. Patriotsku i vjersku. To nam je farz. Sada razvijati. I svi ići u narod i razvijati tu svijest. I kazati ljudima, nema više popuštanja. Ono smo popuštali do sada, popuštali smo. Sad svi trebamo dati koliko možemo. Nema razlika, nema stranačkih prepucavanja. Kogod prepucavao se stranački haramu bilo u ovim momentima kada je odlučujuće za Bosnu i Hercegovinu. Jer ova mafija od naših dušmana koja je okupila ogromna sredstva, njima je bitno da to očuvaju. A ova zemlja je natopljena šehijskom krvlju. Zato nikada ne mogu da vjerujem da može jedan čafir pobijeti muslimane, niti će to moći. Mi smo Bošnjaci ovdje 1000 godina i mi smo ovdje starosjedioci. Kogod želi, nek se s nama veseli. Nikom ne zabranjuje. Bez vjere nema ništa, ljudi moji. Bez vjere mi moramo Bosnu napuštati ili moramo biti ubijeni i silovani. Sa vjerom ne možeš biti. Jer Allah je naš saveznik. Sad treba se Allahu umiliti, a ne mi kao za vrijeme novogodišnjih praznika, vidjeli ste, muslimani se natječu ko će tamo prebrisati ono što je vezano za nama, za muslimane, da oni to ne ganjaju i ne slave. Sad ti moraš jednostavno kazati i mi ćemo slaviti, i mi. I muslimani jedni drugi napadaju. Jeste ikada čuli da kršćani jedni drugi napadaju zbog našeg Bajrama ili zbog bilo kojeg našeg praznika, ljudi? A mi ovamo kada je njihov praznik, svi se svađamo uvijek, svake uoči godine nove, stalno su svađame stavove. Nikoga ne dira, jer ako te dirne, ima da svirne. I to treba da nam bude princip.